Idemo sad mi na drugu snimku, to ona je kategorija do 80 kila i još jedna medalja za boksački klub Torcida i to je mladi perspektivni Ivan Vrkić koji tek 20 godina ima osvoja broncu na seniorskom natjecanju. Ovdje vidimo meč protiv Valentina Florijanića koji je u crvenome, naš Vrkić je u plavome. I sada ćemo uskoro vidjeti fenomenalan overhand s kojim je slušio protivnika. Evo, odlična borba, kao što vidimo, puno kretnje i jednostavno dominacija našega Vrkića. I sada je taj trenutak. Bum. I borba. To je to. Svaka čast.